kuna vrijedan je projekt proljetnog uređenja grada samo u okviru programa prioriteta gradskih četvrti i mjesnih odbora. Obuhvaćena je sanacija 8,5 km nogostupa na 70 lokacija, uredit će se 250 metara nerazvrstanih cesta, 59 parkirališnih mjesta, javna rasvjeta na 21 lokaciji. Gradonačelnik Bubalo obišao je danas radove na rekonstrukciji nogostupa u Donjem gradu kod crkve Snježne Gospe te radova u Crkvenoj ulici nedaleko bolnice. Na koridoru u Donjem gradu pokraj Snježne Gospe radimo i cestu, radimo i nogostup. Vrijednost radova je oko 130 tisuća kuna. No isto tako, evo kad govorimo o Crkvenoj, dobra dionica Crkvene se radi, vrijednost radova je 450 tisuća kuna. Nastojat ćemo asfaltiranje obaviti sve do 10. mjeseca, onda još jedan dio betoniranja koji ima, ali sigurno želimo do Zlatnog cvijeta, do komisije koja dolazi za Zlatni cvijet urediti sve prostore. Pa evo, apeliram još jednom na naše sugrađane da urade okućnice, balkone i da zablista Osijek punim sjajem. 600 metara novim će asfaltnim slojem biti presvučeno nogostupa i ceste u Crkvenoj ulici na potezu od Cvjetkove do Hutlerove ulice. Radove izvodi Unikomova radna jedinica graditeljstvo. Radovi su započeli prije nekoliko dana, trebali bi biti gotovi i danas. Svakako do tijelovske procesije bi trebali biti gotovi svi radovi. Što se tiče radova na popravku ceste i nogostupa kod Snježne Gospe, također smo danas obišli gradilište sa gradonačelnikom. Riječ je o dužini od 65 metara i cesta od dužine 70 metara. Nastavlja se i s projektom vanjskog uređenja škola i dječjih igrališta. Oborinski kanali uredit će se na 7 lokacija.